Ne znam kome je smeto da ga devastira. On je ovdje, lijepo se vidi, profesionalno dinamitom je zabušen i oštećen je. Namjerno i profesionalno. To je vjerovatno onome kome današnjim piscima povijesti ili istorije, kako hoćete, nešto nije odgovaralo. Ovaj spomenik je poznat, on se nalazi u svim katalozima. Kad sam ja u Londonu upoznao Marijan Vencel, ona je kazala odakle sam ja, iz Bosne, Oljskog sela, iz Lepence, pa tamo ima jedan spomenik koji sam ja pisala, ona je doktorirala na Zemaljskom muzeju u Sarajevu, knjigu napisala o spomenicima. Onda smo se dogovorili da će ona doći kod mene i ona kad je žena došla ovdje, ona je došla sa engleskim ambasadorom, njegova žena i djeca i ćerka, i smo vidjeli ovdje. Ona je meni ispričala jednu priču, kaže, ja sam u Beogradu vidjela prsten, pečatni prsten sa glavom vuka koji je lijepo opisan kako se našla i pitala sam ja otkud vam ovaj prsten u muzeju u Beogradu. Kaže, nalazište nepoznato. Ja sam se samo osmijehnula i rekla, nalazište je dobro poznato.